Lokalno Podravskog radija. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako je na području županije potvrđeno 24 novi slučaj bolesti COVID-19. Trenutno je aktivno 269 slučaja na području županije. Ozdravile su 53 osobe na bolničkom liječenju, nalazi se 45 pacijenata, od čega su 4 na respiratoru. U općoj bolnici Koprivnica preminula je jedna osoba 1935. godište s pozitivitetom na koronavirus, koja je u kliničkoj anamnezi imala i druge pridružene bolesti te nije bila cijepljena protiv koronavirusa. Tijekom jučerašnjeg dana izuzeto je 64 uzoraka PCR i brzim antigenskim testiranjem sa sumnjom na koronavirus. U prostorijama županijske uprave održana je koordinacija stožera civilne zaštite naše županije, na kojoj je uvodno načelnik stožera Ratimir Ljubić predstavio aktualnu epidemiološku situaciju, naglasivši kako je broj novo oboljelih i dalje u opadanju. Članovi stožera zatim su raspravljali kako se u dogovoru sa ravnateljima osnovnih škola s područja županije, a s obzirom na stabilno epidemiološko stanje u školama, ponovno daje mogućnost organizacije svih planiranih oblika izvan učioničke nastave i županijskih razina natjecanja, koja će se održati kontaktno u školama domaćinima uz pridržavanje epidemioloških mjera. Što se tiče cijepljenja, načelnik Ljubić izvijestio je kako će se kroz ožujak broj punktova smanjiti zbog slabijeg interesa, pa će tako biti organizirani punktovi u Koprivnici 5. i 19. ožujka u jutarnjim satima od 8 do 11 sati, u Đurđevcu 11. ožujka od 14 do 16 sati, te u Križevcima 25. ožujka od 14 do 16 sati. Građani se i dalje mogu cijepiti kod liječnika obiteljske medicine i u Zavodu za javno zdravstvo. Načelnik Ljubić osvrnuo se na dopis Ministarstva zdravstva koji se odnosi na molbu za dodatnim aktivnostima i poticanje cijepljenja u onim općinama u kojima je postotak procijepljenosti manji od 40%, te je rekao kako će se pokušati potaknuti mještane da se cijepe. U dogovoru s načelnicima bit će organiziran mobilni tim koji će građanima biti na raspolaganju kako po pitanju cijepljenja, tako i po pitanju savjetovanja. Isto tako, zbog pada broja testiranja na koronavirus, prorijedit će se termini testiranja u Križevcima i u Đurđevcu, u kojima će se testiranje provoditi utorkom i četvrtkom, a dok će u Koprivnici i dalje biti dostupno na drive-in punktu na sajmištu od ponedjeljka do subote. Ravnateljica Zavoda za javno zdravstvo Koprivničko-križevačke županije Draženka Vadla istaknula kako broj novo oboljelih opada, no i dalje je iznimno važno pridržavati se svih preporučenih mjera kako bismo zadržali povoljnu epidemiološku situaciju. O stanju u općoj bolnici Koprivnica izvijestio je ravnatelj Mato Devčić, kazavši kako trend smanjenja priljeva teško oboljelih pacijenata omogućava da bolnica funkcionira u punom obimu svojih djelatnosti, te se očekuje da se tako nastavi i u narednom razdoblju. Što se tiče obilježavanja Međunarodnog i Nacionalnog dana civilne zaštite, načelnik Ljubić je rekao kako se 1. ožujka s početkom u 11 sati na glavnom Križevačkom trgu planira organizirati prezentacija žurnih službi i operativnih snaga civilne zaštite. Glavna tema bit će potres, te će se posebno predstaviti oprema koja se koristi u takvim situacijama. Dodatnu edukativnu dimenziju događanju daće uključivanje djece iz križevačkih osnovnih škola, koja će se informirati kako se ponašati ukoliko dođe do potresa. Gosti emisije Gradske teme u programu Podravskog radija i ovog su tjedna bili predsjednik Gradskog vijeća grada Đurđevca Željko Lacković i gradonačelnik grada Đurđevca Hrvoje Janči, koji je na početku, vezano uz stanje u Ukrajini, spomenuo hoće li se ta situacija odraziti na ekonomiju u razini grada. Znamo da sve investicije velikih sustava prate zbivanja na globalnom tržištu i na globalu općenito. Sjetimo se situacije sa koronom, kad su neke investicije koje su se trebale odvijati u gradu odgodile, pa se tek evo ovih dana zapravo provode, tako da su moguće i štetne posljedice ovog rata i na grad Đurđevac, ali nadamo se evo da ipak do takve situacije neće doći. Zaključio je gradonačelnik Janči i dao osvrt na radove u gradu. Zgrada za udrugu Mali Princ je evo ušla u onu fazu kad se uređuju unutarnji dio, postavljaju se instalacije i priprema se sve za završno uređenje. U istoj fazi je i dogradnja centra za socijalnu skrb u Đurđevcu, a krenuli su nam radovi na uređenju i opremanju centra za osobe s invaliditetom, odnosno našeg budućeg staračkog doma. Trenutno se tu radi na učvršćivanju temelja i postavljanju hidroizolacije oko cijele zgrade. Krenuli su radovi na unutarnjem dijelu i evo
tlu se isto očekuje značajni intenzitet u danima koji dolaze. Radovi su nam i na uređenju tržnice, izbetonirana je podložna ploča, sad će se postavljati podno grijanje, a na tom dijelu imamo i aglomeraciju u Škurdijevoj ulici koja se evo završava, pa će se krenuti uskoro sa ostalim ulicama u gradu Đurđevcu i prema prigradskim naseljima, a krenulo je i rušenje zgrade zadruge i nakon toga izgradnja novog centra KTC-a. Emisija Gradske teme je na YouTube-u Podravskog radija. U prostorima opće bolnice dr. Tomislav Bardek Koprivnica potpisani su ugovori za projekt energetske obnove centralne bolničke zgrade koja se nalazi u sastavu opće bolnice. Ugovore su potpisali ravnatelj bolnice Mato Devčić i predstavnik izvođača radova, predsjednik uprave tvrtke Radnik Mirko Habijanec. Uz njih potpisivanju ugovora prisustvovao je i župan Darko Koren sa zamjenikom župana Ratimirom Ljubićem i suradnicima. Ravnatelj Devčić je pojasnio kako je riječ o vrlo važnom projektu koji ulazi u svoju završnu fazu, obzirom da se od 2018. godine provodi proces energetske obnove svih bolničkih zgrada. Ukupni prihvatljivi troškovi iznose preko 42 milijuna kuna, a bespovratna sredstva dodijeljena od Fonda za zaštitu okoliša i Ministarstva regionalnog razvoja iznose 33,6 milijuna kuna. Sama vrijednost radova na centralnoj bolničkoj zgradi iznosi 30,3 milijuna kuna s PDV-om, planirano trajanje radova je 16 mjeseci. Župan je dodao kako kroz godine možemo vidjeti mnoge pozitivne promjene i velika ulaganja u zdravstveni sustav naše županije od projekta dnevne bolnice, nove zgrade interne, Zavoda za javno zdravstvo, obnove doma zdravlja, razvoja institucija i nabave suvremene opreme. Naši planovi tu ne staju, te ću kao jedan od projekata u budućnosti spomenuti i regionalni centar za palijativu koji će se realizirati u sklopu razvojnog sporazuma sjevernih županija. Zaključno možemo reći kako je nekoliko stotina milijuna hrvatskih kuna uloženo u zdravstveni sektor koji je najvažniji uz obrazovanje. Zahvale i čestitke svima uključenima, poručio je župan. Predsjednik uprave Radnika Mirko Habijanec pojasnio kako je riječ o objektu koji ima korisnu površinu od 35.000 kvadrata, a u svrhu energetske obnove predviđeni su radovi koji se odnose na povećanje toplinske zaštite krova, vanjskog zida i poda, zamjenu vanjske stolarije, uvođenje novih visokoučinkovitih sustava grijanja, hlađenja i prozračivanja, te zamjenu unutarnje rasvjete učinkovitijom. Obnovom energetske funkcionalne cjeline projektirana je ušteda toplinske energije za grijanje od preko 64%. Potpisivanju ugovora prisustvovali su i zamjenica ravnatelja opće bolnice Koprivnica Biljana Marković, pročelnice županijskih upravnih tijela Melita Ivančić, Maja Blažek i Darko Masnec, član uprave tvrtke Radnik Mario Biljan te predsjednik nadzornog odbora tvrtke Darko Jambreković. Osnovna škola Fran Koncelak Drnje se projektom Učenje nije mučenje uključila u inicijativu Rein mreža životne vještine za djecu romskog podrijetla, kojom im je osiguran iznos od 10.000 kuna. Školu je na projekt prijavila socijalna pedagoginja Renata Tišler, a u svrhu osiguravanja boljih prilika za stjecanje životnih vještina te razvoj i učenje djece romske nacionalne manjine. Projekt je ostvaren tijekom siječnja i veljače kroz organizirane radionice koje su provodile učiteljice Valerija Ivković, Aleksandra Bračko i Blažica Lenardić, te školska knjižničarka Stjepana Kadić. U područnim školama u Petarancu i Sigecu u radionicama su mogli sudjelovati zainteresirani učenici od 1. do 4. razreda zajedno sa svojim roditeljima. Kroz radionice su roditelji bili podučeni kako motivirati djecu na učenje i organizirati im radni dan, te kako osmisliti didaktičke materijale za učenje. U matičnoj školi su učiteljica i knjižničarka učenike romske nacionalne manjine od 1. do 4. razreda upoznale s osnovama rada na računalu te s portalom e-lektire. Učenicima su pripremljeni prigodni pokloni, a svi sudionici su iskazali zadovoljstvo ovim načinom rada. Zahvaljujući ovoj inicijativi kupljeno je prijenosno računalo za školsku knjižnicu. Računalo je dostupno svim učenicima škole koji sad imaju uređaj za odrađivanje potrebnih digitalnih sadržaja za nastavni proces ili korištenje tijekom slobodnog vremena koje provode u školi. Svake se godine 28. veljače u svijetu obilježava Međunarodni dan rijetkih bolesti zbog potrebe senzibilizacije društva i upoznavanja s teškoćama s kojima se susreću oboljeli. Rijetke bolesti skupina su različitih oboljenja kojima je osnovno zajedničko obilježje niska prevalencija. U Europi od rijetkih bolesti boluje oko 6 do 8% cjelokupne populacije, a kakva je situacija u Hrvatskoj, pojasnila je u emisiji Krila Anđela u programu Podravskog radija do predsjednica Saveza za rijetke bolesti Sara Bajlo.
Nažalost, mi zapravo ne znamo točno stanje u Hrvatskoj, jer ne postoji javni registar oboljelih, međutim, procjenjuje se da u Hrvatskoj boluje od rijetkih bolesti oko 250.000 ljudi. Mi smo, znači, u savezu naših članova imamo oko 1100 i 32 udruge članice, čime smo obuhvatili oko 450 različitih dijagnoza rijetkih bolesti. A javni registar je pokrenuo Hrvatski zavod za javno zdravstvo i oni su krenuli taj projekt, međutim problemi oko financiranja projekta, ali nažalost i suradnje struke zapravo su zaustavili taj projekt. I sad, s obzirom da zapravo nije postala nikakva analiza stanja oko rijetkih u Hrvatskoj, mi smo pokrenuli projekt baze gdje smo napravili prvu analizu podataka iz zapravo psihosocijalnog i zdravstvenog aspekta oko rijetkih bolesti i zapravo dobili nekakav uvid u nekako realno stanje u Hrvatskoj. Naša baza krenula je sa 860 ispitanika, međutim ona se svaki dan dopunjuje, tako da smo sad imamo preko 1100, kao što sam rekla već. Tako da pokušavamo na taj način, na tom uzorku, vidjeti zapravo kako naši rijetki žive. Ali zapravo bez pravog javnog registra mi zapravo o tim podacima ne možemo znati u tolikoj mjeri, jer mi imamo samo jedan mali uzorak, kažem, ako u Hrvatskoj boli oko 250.000 ljudi od rijetke bolesti, onda zapravo bez tog javnog registra mi nažalost ne baratamo za svim tim podacima koji bi nam trebali. Također ove godine Hrvatski savez za rijetke bolesti obilježava 20 godina rada, a skoro pa je i jedino mjesto u Hrvatskoj gdje oboljeli i članovi njihovih obitelji mogu dobiti podršku, pomoć i informacije. Najveći izazov je borba sa sustavom, dugotrajnim procesom dijagnoze, a nerijetko i predrasude u zajednici. Ljudi čuju rijetke bolesti, zapravo ne znaju točno što one znače. Mislim da još uvijek vlada nekakva fama da su to i zarazne bolesti i svašta nešto. Iako teško ih je u javnosti osvijestiti, s obzirom, kažem, ima ih puno različitih vrsta, pa onda ljudi kad znaju za neku rijetku bolest, znaju za par njih, međutim ne znaju što to sve može biti rijetka bolest. A mislim da generalno možda kao društvo jesmo senzibilizirani, međutim to u praksi se uvijek ne pokaže tako. Mislim, od ne znam poslodavaca do, kažem, tih odgojno-obrazovnih ustanova. Mislim da kako bi rekla, to je nekakve teorije na papiru, to puno djeluje, puno podrške i senzibilizacije, međutim u praksi često nailazimo na diskriminaciju u svim tim zapravo sustavima i u okolini oboljelih i roditelja oboljele djece. Rekla nam je dopredsjednica Bajlote, najavila kako Hrvatski savez za rijetke bolesti na proljeće pokreće i kampanju s ciljem podizanja svijesti i senzibilizacije za rijetke bolesti. Državna tajnica u Ministarstvu rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Margareta Mađarić uručila je 20 ugovora u vrijednosti 3 milijuna kuna udrugama koje pružaju usluge savjetovališta za žrtve nasilja u obitelji i žrtve seksualnog nasilja za ovu godinu. Udruga Hera Križevci potpisala je ugovor sa Ministarstvom rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike za projekt Savjetovalište za žene žrtve nasilja i žrtve obiteljskog nasilja vrijednosti 150.000 kuna koji će se provoditi na području Koprivničko-križevačke i Bjelovarsko-bilogorske županije. Partneri na projektu su Centar za socijalnu skrb Koprivnica i Centar za socijalnu skrb Križevci. Kultura. U gradskoj knjižnici Đurđevac održana je promocija knjige, fotomonografije i multimedijalno predavanje Divlja priroda Hrvatske, znanstvenika, istraživača, dokumentarista i fotografa Gorana Šafareka. Knjiga na 200 strana prikazuje najljepša prirodna područja životinja i biljke, od močvarnih nizina Panonije, krševitih planina, krških polja, rijeka, sve do naše jadranske obale i podmorja. U knjizi su autorove najbolje fotografije zadnjih 15 godina, a podijeljena je u 7 poglavlja: nizinske rijeke, poplavna područja, panonski prostor od nizina do gora, krške planine, voda u kršu, jadranska obala i jadransko podmorje. Ovo je 9. knjiga Gorana Šafareka, a njome želi postići da divlja priroda Hrvatske dopre do što više ljudi, ali i prikazati raznolikost i bogatstvo naše zemlje. Sve autorove knjige mogu se posuditi u gradskoj knjižnici Đurđevac.
Turistička zajednica grada Đurđevca, grad Đurđevac, osnovna škola Đurđevac i dječji vrtić Maslačak organiziraju mali fašeng Đurđevcu. Svi željni maskiranja i zabave mogu im se pridružiti sutra u maskiranoj povorci koja kreće u 9.30 od osnovne škole Đurđevac prema Trgu Svetog Jurija, gdje će se u 10 sati uz prigodan program predstaviti maskirane skupine i pojedinci te odabrati i najljepše maske. Za sve sudionike sutra na malom fašinku osigurane su krafne i čaj. Sport. U organizaciji zajednice sportova Koprivničko-križevačke županije u Križevcima je održano proglašenje najuspješnijih sportašica, sportaša, sportskih ekipa i sportskih djelatnika Koprivničko-križevačke županije u protekloj godini. Svečanosti su u ime županije prisustvovali župan Darko Koren, zamjenik župana Ratimir Ljubić i pročelnica Upravnog odjela za kulturu, znanost, sport i nacionalne manjine Ana Mušlek. Na početku svečanosti okupljene je pozdravio predsjednik zajednice sportova Stanislav Lovković, te čestitao nominiranima i nagrađenima na uspjesima. Župan Darko Koren također je s ponosom uputio čestitke sportašima, a nakon uvodnih govora dodijeljena su priznanja koje su sportašima i sportskim djelatnicima uručili župan Koren, zamjenik Ljubić te predsjednik Lovković. Titula najuspješnije sportašice od 2021. godini pripala je atletičarki Veroniki Drljačić iz Atletskog kluba Križevci, dok je najuspješnijim sportašem proglašen Leon Međimurec iz športskog ribolovnog kluba Karas Kuzminec. Najuspješnija sportašica s invaliditetom je Iva Šola iz športske udruge Slijepi Koprivničko-križevačke županije Podravina, a najuspješniji sportaš s invaliditetom Ivica Ferenčić također iz športske udruge Slijepih Podravina. Najuspješnijom sportskom ekipom osoba s invaliditetom u muškoj kategoriji proglašena je športska udruga tjelesnih invalida Đurđevac, ekipa Viseća Kuglana, u zastavu Zlatko Mužina, Josip Jagušić, Senad Badnjević, Kruno Bosilj, Ivan Bačić, Marijan Vukres i Željko Matkov. Lana Picer iz športskog ribolovnog kluba Štuka Torčec proglašena je najuspješnijom perspektivnom sportašicom, a najuspješnijim perspektivnim sportašem proglašen je Luka Jambreuš iz streljačkog športskog kluba Podravka. Najuspješnija muška perspektivna sportska ekipa je kadetska ekipa streljačkog kluba Križevci 1252, a u ženskoj kategoriji kadetska ekipa rukometnog kluba Podravka Vegeta. Priznanje za najuspješniju žensku sportsku ekipu dobila je seniorska ekipa rukometnog kluba Podravka Vegete, dok je u muškoj kategoriji to priznanje osvojila seniorska ekipa motociklističkog kluba Križevci. Najuspješnijim trenerom za prošlu godinu proglašen je Renato Kovačić, a zaslužnim sportskim djelatnikom Zvonko Jagošić. Priznanja za izuzetno postignuće u sportu u protekle godini primili su Lana Nogić iz hrvatskog kluba Podravka, Leon Zelenko iz karting kluba Koprivnice, Borna Lončarić boks klub David Koprivnica i športska udruga Slijepi Koprivničko-križevačke županije Podravina. Rukometašice Podravka Vegete danas će igrati 16. kolo prve Hrvatske rukometne lige za žene protiv Sesveta. Utakmica će se igrati s početkom u 18 sati u dvorani Josip Samaržija Bepo. Ovo će biti ujedno i posljednja utakmica uoči reprezentativne pauze po povratku s kojem ekipa će se okrenuti pripremi za derbi s Lokomotivom. Vrijeme. Biće nam oblačno do kraja dana. Sutra, što se vremena tiče u lijepoj našoj, u većini predjela pretežno oblačno s povremenom oborinom. Jutarnja temperatura od minus 2 do 3, najviša dnevna između 3 i 8. Temperatura u Đurđevcu i u većem dijelu Podravine nam je u padu. Uglavnom nam je oblačno u Đurđevcu i mjerimo 8 stupnjeva. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravsko gradi.